23. kolovoza u Hrvatskoj se obilježava kao Europski dan za žrtve svih totalitarnih i autoritativnih režima. Tim povodom predstavnici HDZ-a Osječko-baranjske županije i Gradskog odbora Osijek položili su vijence i upalili svijeće kod spomenika palom borcu u Parku Kralja Držislava. Zakonom o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj, a u skladu s rezolucijom Europskog parlamenta, Hrvatski sabor je izglasao da se 23. kolovoza obilježava kao spomendan, Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritativnih režima na ovim prostorima. Hrvatska je jedna od država u svijetu, država koja je imala nebrojene žrtve od totalitarnih režima. Naravno, prvenstveno mislim na komunistički režim i na žrtve koje su stradale poslije Drugog svjetskog rata. Hrvatska danas obilježava taj dan kao i ne samo Hrvatska nego cijeli svijet i mi kao izaslanstvo Hrvatske demokratske zajednice danas polažemo vijenac ovdje. Nažalost i danas kada radimo infrastrukturalne objekte ne lezimo na kosti naših stradalih iz Drugog svjetskog rata i poslije Drugog svjetskog rata. Tragično je to da ni danas nemamo i ne znamo točan broj onih koji su stradali u totalitarnim režimima. Ovom prigodom vodstvo Gradskog odbora HDZ-a Osijek izvijestilo je i službenim odjecima njihove inicijative za postavljanje spomen obilježja žrtvama totalitarnog komunističkog režima, a koja je bila pokrenuta pred Osječkim gradskim vijećem. Ta inicijativa dobila podršku gradonačelnika, isto tako i odbora za spomenike i evo u dogledno vrijeme sastavlja se jedan stručni tim, to jest jedan operativni tim koji bi bio sastavljen i arhitekata, i urbanista i povjesničara koji bi našli jedno pravo rješenje, prije svega lokaciju, a samim time i jedno idejno rješenje koje bi se bilo gdje bismo već sljedeće godine, ja se nadam, mogli postaviti jednu ploču gdje bi mogli obilježiti sve te žrtve, nevine žrtve koje su se desile od 1941. pa nadalje. Vodstvo Osječkog HDZ-a nada se kako bi navedeni spomenik svim žrtvama totalitarnog komunističkog režima mogao biti postavljen do 23. kolovoza 2015. Na sinoćnoj izbornoj skupštini Županijske organizacije mladeži HDZ-a Osječko-baranjske županije za novog je predsjednika izabran Domagoj Mikulić. Mikulić je bio i jedini predloženi kandidat za novoga čelnika Županijske mladeži HDZ-a u idućem dvogodišnjem mandatu, a izabran je jednoglasnom odlukom skupštinara. Članovi skupštine također su zahvalili na dvogodišnjem uspješnom radu dosadašnjem predsjedniku Goranu Soldi.